Thank you very much. Thank you, Mr. Kukan. Now, Mr. Pizzula for 1 minute and a half. Hvala. Od predstavljanja bijele knjige o budućnosti Europske unije prošlo je manje od godinu dana. Bilo je zabrinjavajuće što je samo jedan od tada 5 predloženih scenarija bio otvoren za novi ciklus proširenja. Međutim, danas izražavam zadovoljstvo što svega 5 mjeseci od izjave predsjednika Junckera kako zemljama Zapadnog Balkana treba pružiti vjerodostojnu perspektivu članstva u Europskoj uniji imamo predstavljanje ove strategije. Današnja Europska unija mora prevladati skepsu prema daljnjem proširenju, jednoj od najuspješnijih politika Unije od njezinog nastanka. Stanovništvo Zapadnog Balkana čini samo 3,6% stanovništva Europske unije, ali njegova važnost za nadogradnju europskog projekta u 21. stoljeću je daleko značajnija. Ovo je vrijeme dalekosežnih reformi kako bi se uklonili postojeći prijepori koji generiraju nestabilnost i zaostajanje. Ali treba očekivati i otpore, pogotovo takozvanih veto skupina kojima status quo osigurava uživanje neopravdanih privilegija na štetu većine u društvu. Osim toga, Zapadni Balkan je sve više točka ukrštanja interesa različitih sila. Europska unija ovim dokumentom demonstrira da želi investirati u vlastitu perspektivu, sigurnost i stabilnost. Uspjeh procesa ne ovisi samo o uspješnosti otvaranja i zatvaranja pregovaračkih poglavlja, nego o snažnoj potpori građana u zemlji kandidatkinji. Ovog trenutka ta podrška u članstvu u Europskoj uniji među građanima država Zapadnog Balkana izrazito varira. Pozdravljam prijedlog da se sastanci Europska unija Zapadni Balkan ubuduće održavaju svake 2 godine. Skup u Sofiji bit će prvi takav nakon predugih 15 godina otkako se održao samit u Solunu. Hvala. Thank you.